Zanima me da li ćete osim kružnog toka koji ste tamo obećali napraviti, uzeti u obzir da je prilazna ulica Kralja Tomislava ili bivša Karlovačka vodila se kao županijska, sad je prepuštena gradu Glini i u lošem je stanju, u biti najlošije u Glini. Da li ćete s gradonačelnikom postići dogovor i pomoći da se ta ulica rekonstruira koja je dužine oko 1 km? Ja vjerujem da ćete vi kao odgovoran mladi čovjek i pozivam vas na suradnju dati prijedlog i založiti se bez obzira na koja stranka, a vi ste HSS, da u Glini sa gradonačelnikom, gospodinom Bakšićem, definiramo prioritetnu ulicu za koju se slažem da je ruglo grada u kojem se jednostavno infrastruktura dugo nije radila, a upravo ta ulica i taj kružni tok i ja bih rekla sve ono što se grana dalje je važno ne samo radi Gline i te bolnice, nego i sigurnog prometovanja u pravilu u svim smjerovima koje vode sa tog kružnog toka. S obzirom da znamo da je uvjet za razvoj poduzetništva i poljoprivrede u ruralnim područjima dobra infrastruktura, zanima me da li ćete na tom području asfaltirati barem u dijelovima županijsku cestu od Hađera preko Male Soline i Stankovca do Slatine. Tako da su ove prometnice u našem planu, sukladno sredstvima mi ćemo ih uvrstiti, one su prioritet što se tiče područja od posebne državne skrbi, tako da sigurno ćemo i to izrealizirati sukladno svojim mogućnostima. Kada? Ovog trenutka vam ja to ne mogu reći. Da, sa srednjim školama na području županije i Ministarstvom znanosti i prosvjete probate dogovoriti da se uvede novo zanimanje za učenike koji upisuju srednju školu i starije nezaposlene osobe za agroturističkog tehničara. Naime, županijska cesta koja je makadamska kroz selo Gređani bi skratila put do Topuskog za oko 5 km. I time bi mnogi koji putuju na bazene i odmor, bilo to iz Gline, Petrinja, Siska, Kutine, svima bi bilo tih 5 km manje do Topuskog. Mi ćemo sigurno prihvatiti tu inicijativu i ne vidim razloga da se to ne realizira. I ima dovoljno vremena da to bude od sljedeće školske godine i sigurno ako imamo tri strateške grane, vidjet ćemo prvo interes koji će biti, a vidimo interes kakav je u prehrambenoj školi u Petrinji, moram vam reći da baš nije velik, a imamo odlične i profesore, imamo odlične i kabinete, imamo sve, ali vidimo da djeca baš nisu previše zainteresirana, ali sigurno da vrijedi pokušati, da treba dati i nešto novo. Dakle, za plan 2014. odnosno 2015-16. U suradnji sa općinom Topuskom cesta je planirana za kandidaciju na fondove. S obzirom da je županija previše od 5 godina pomogla u asfaltiranju ceste na području grada Gline u selima Prijeka i Donjaki, ovim putem me zanima kada će doći na red onih 800 metara ceste da se spoje ta dva naselja. Naša očekivanja su, obzirom na smanjeni broj sredstava, u redovitom održavanju, ali u izvanrednom održavanju nešto je toga malo više zahvaljujući Hrvatskim cestama i investicijskom ciklusu. Mi procjenjujemo da ćemo sve ove radove kroz izvanredno održavanje u tablici 3, obzirom da idu na javni natječaj, očekujemo da će biti izlicitirane cijene i nešto niže i da ćemo iz razlike tu cestu dovršiti i asfaltirati. Za savjetnike ili članove savjeta, s obzirom da ih je većina prisutna, može mi odgovoriti bilo koji, da li razmišljate o podnošenju ostavki i koji je vaš učinak u proteklih 6 mjeseci? Da li ste spremni podržati putem svojih tijela upravnih odjela već pokrenuti ovu inicijativu od strane športsko-ribolovne udruge Štuka Topusko prema Hrvatskim vodama i slično drugim općinama u Sisačko-moslavačkoj županiji, jer pozitivno rješenje garantira održivost za naše unuke? Sva radna tijela, pa i savjeti, obavljaju poslove u okviru svog djelokruga. Odluke županice i županijske skupštine koje se odnose na radna tijela, a uključuju i savjete, i dalje su na snazi. Oni su, kao i do sada, dogovarali, predlagali, koordinirali rad u okviru svojih savjeta, koja su bila savjet za gospodarstvo, za socijalnu politiku i savjet za branitelje. Što se tiče drugog pitanja, uvaženi vijećniče Pejaković, ja duboko cijenim
napore ribolovnog društva Štuka. Nažalost, to je u ingerenciji Hrvatskih voda, ali isto tako vam jamčim u ovom trenutku da shodno svim mogućnostima koje ova županijska uprava ima, da ću se potruditi da zajednički sa Hrvatskim vodama iznađemo rješenje problema koji ste vi ovdje u ovom trenutku istakli, jer mislim da je to, da je to prije svega, kako ste vi to vrlo lijepo istakli, očuvanje prirode, očuvanje biljne i životinjske raznolikosti, ali je to svakako i briga o ljudima, odnosno članovima tog ribolovnog društva. Ovim putem znači predlažem gospodinu dožupanu i gospodinu Marijanoviću da u planovima za iduću godinu se stavi barem 1000 metara asfaltiranja navedene prometnice. To je znači od groblja u Bušici prema Donjoj Bušici. Kad smo kod kredita s manjim kamatama, predlažem svima da barem deklarativno podržimo osnivanje prve etične banke u Hrvatskoj, zato jer je glavni cilj jeftinije kreditiranje OPG-a, solarne i obnovljive energije i socijalnog poduzetništva. To nam je bitno za razvoj naših ruralnih područja. Mi još uvijek na području Sisačko-moslavačke županije imamo 630 km makadamskih cesta. I da pokušavamo, pa i vi ste bili svjedoci, vijećnice i vijećnici, prilikom donošenja programa za građenje i održavanje za 2014. da smo pokušali zadovoljiti novac, dakle krenuli od mogućnosti, zatim pokušali smo zadovoljiti one kriterije zakonske, pravilnici i zakon o cestama, i naravno teritorijalne, regionalne, to jest mikroregionalne, pa smo i u prošlom planu koji je na 5. sjednici ove županijske skupštine, na 4. sjednici ove županijske skupštine u 2013. je donesen, na koje je ministar dao suglasnost, između ostalog, uvaženi vijećniče, stavili u kroz investicijski ciklus da ćemo u ovoj godini rekonstruirati cestu Gornja Bučica Degoj, županijsku cestu, u duljini od 2,5 km. Dakle, i to će biti, vrijednost tih radova je prema planskoj dokumentaciji 1.200.000 kuna. Ono što vi ističete da bi to trebala biti banka prije svega u interesu poljoprivrednika, ako sam shvatio, da pa će, mislim da ni ta inicijativa nije loša. Pretpostavljam da ta banka, ako bude širila svoje poslovanje i našla potrebu da i na području ove županije bude njezina ispostava, da će pokušati kontaktirati sa ovom županijskom upravom i o tome ćemo dogovarati, odnosno zasigurno ništa nećemo imati protiv. Predlažem, bez obzira tko pobjedi za župana, da kontaktira Hrvatsku maticu iseljenika. Državni ured za Hrvate izvan domovine i Hrvatski svjetski kongres, iako je iseljeništvo razočarano, treba još jednom iskreno ih pozvati i bit će uspjeh ako barem za početak jednog ozbiljnog investitora dobijemo da uloži u našu županiju. Da, evo, ja upućujem javni poziv svim Hrvatima i Hrvaticama širom svijeta, kao što ste vi naznačili, dijaspori, ako imaju mogućnosti i vide šansu u ulaganje u Sisačko-moslavačku županiju, neka dođu, sigurno će građani Sisačko-moslavačke županije im biti zahvalni na tome, a ja osobno se obvezujem da svakom takvom investitoru koji dođe u ovu županiju i bude želio uložiti sredstva u to, bit ću osobni asistent u smislu rješavanja onih, vrlo često što kažemo, birokratskih zapreka koje pred njih se postavljaju.